Analitička filozofija 4. Ontologija. Gilbert Ryle od 1900. do 1976. sistematično zavodeći izrazi od 1931. do 1932. primjećuje trajnu zbrku između gramatičkih iskaza i logičkih oblika. Primjer. U rečenici ne postoje krave mesožderi, krave mesožderi ne označuje nikakav predmet, a ne postoje nije nikakav predikat. Dakle, izraz treba glasiti. Ništa nije ujedno krava i mesožder. Sve takve rečenice zavode ako njihov gramatički oblik nije primjeren činjenici koju opisuje. Rajlovo se zanimanje ticalo ovih zamjena kategorija. Pritom se pojmovi svrstavaju u logički tip u koji ne pripadaju, na primjer, ona je došla iz ljubavi i iz Hamburga. Vrijedi da izrazi s kojima se može odgovoriti na isto pitanje pripadaju istoj kategoriji. I samo se takvi izrazi u iskazima smiju jednako poredati. Ryle tu vrstu analize primjenjuje i na tradicionalna učenja o duhu i tijelu. Njegov pojam duha 1949. uzorak je za Philosophy of Mind, filozofiju duha. Njegova razmišljanja ne trebaju povećati naše znanje o duhu ili duši, nego ispraviti logičku geografiju toga znanja. Ryle se bori protiv dualizma duha i tijela, koji on naziva Descartov mit ili dogma o sablasti u stroju. Nereflektirana jezična uporaba zavodi u to da se iza empirijske izvanske radnje pretpostavi još jedan skriveni privatni entitet kao duh. Prema mitu ovaj slijedi svoju vlastitu uzročnost koja na neobjašnjivi način djeluje na izvanski svijet. Plansko djelovanje prividno povezuje duhovni i psihički događaj. Ryle naprotiv osporava da netko tko promišljeno vozi automobil najprije promišlja pa onda vozi. Prema njemu duhovni atributi označuju dispozicije koje se dadu ponovo prikazati samo u iskazima ako onda. Naše kriterije za primjenu riječi kao znati, moći, htjeti i tako dalje uzimamo iz vidljivih čina koji nastupaju u izvjesnom s izvjesnom postojanošću. Samo ako neki strijelac često pogađa, isključujemo slučajnost i govorimo o znanju. Peter Frederick Strawson, rođen 1919. taj problem obrađuje u stvaranju deskriptivne metafizike kako ju je prikazao u Individuals 1959. Ova se za razliku od revizionarnog zadovoljava time da opiše stvarnu strukturu našeg mišljenja o svijetu. Među pojedinačne stvari koje identificiramo u govoru spadaju osobe. Njima ne pripisujemo samo materijalne predikate, na primjer 1,80 m, nego i takve koji se odnose samo na osobe, na primjer smijeh, trpjeti bolove. Pogreška dualističkih teorija sastoji se u tome da pretpostavljaju dvostruku upotrebu toga ja. Strawson naprotiv osobu prepoznaje kao prethodnu kategoriju, kao jedan tip entiteta, tako da se jednom individuumu ovog tipa mogu pripisati ne samo stanja svijesti, nego i tjelesna svojstva. Njegov argument, odgovarajuće predikate možemo upotrebljavati samo ako ih primjenjujemo na nas i druge, dakle time nazivamo jednakima zapažanja i osjećaje. Willard van Orman Quinn, rođen 1908. napada tradicionalne teorije značenja koje dijele mit muzeja. One zamišljaju značenje kao natpis koji visi na predmetima u nekoj galeriji, svejedno jesu li kao izložbeni predmeti platonske ideje, sami predmeti ili njihove ideje, odnosno slike u svijesti. Quinnov naturalistički program njima suprotstavlja stvarnu jezičnu stečevinu. Proces učenja je implicitna indukcija subjekta s obzirom na jezičnu upotrebu u društvu. Jezik stječemo povezivanjem očitovanja s određenim empirijskim podražajima, značenje podražaja, koji se potvrđuju i time pojačavaju ili ne potvrđuju, odnosno uništavaju. Značenje podražaja jedne rečenice za neku određenu osobu obuhvaća njeznu sklonost da u reakciji na sadašnji podražaj rečenicu odobri ili je odbaci. Uzvikne li netko na nama nepoznatu jeziku u trenutku kada ugleda zeca, gav, va, gaj. Ne možemo znati označuje li time zeca ili dijelove zeca
ili sve manje od zeca. Neki bi drugi jezik mogao raditi sa sasvim drugim klasifikacijskim sustavom, Quineovo načelo neodređenosti prijevoda. Općenito, govori o predmetima i osobinama smisleno je samo u okviru jedne vlastite, prethodno usvojene konačno nedokučive ontologije. Quineovo načelo ontološke relativnosti.